Proveo sam 6 godina u Vežani, potom sam bio u Mačvi, igram na poziciji zadnjeg veznog. Htio bih da se zahvalim šefu i predsjedniku na ukazanom povjerenju. Nadam se da ću opravdati njihova očekivanja. Sa Mačvom sam prije 2 mjeseca ušao u ligu, nadam se da ću ponoviti taj uspjeh. Što se tiče samog rada i kluba, sve pohvale, igrači su, znam par igrača od ranije, prihvatili su me kao da sam godinama tu i tako da samo reći pohvale.